Lijepi pozdrav, dragi učenici. Moje ime je Davor Šijanović, a ovo je video lekcija iz cjeline Plesovi za treći razred srednje škole pod nazivom Zaplešimo zajedno ča-ča-ča. Ja ću vas voditi kroz učenje plesa korak po korak, a vi u svakome trenutku možete zaustaviti video zapis i svojom dinamikom pratiti i uvježbavati plesne korake. U dijelovima video lekcije u kojima možete pratiti video zapis svih elemenata plesa ča-ča-ča, sudjeluju profesionalni plesači Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, Laura Velasco Farrera i Vanja Dušić, te im od srca zahvaljujem što su na ovaj način darovali svoje vrijeme i izniman talent u realizaciji ove video lekcije. U današnjoj lekciji upoznat ćete i moći izvoditi osnovne, ali i složenije korake latinoameričkog plesa ča-ča-ča, primijeniti ih u slobodno vrijeme, te istovremeno razvijati pozitivan stav prema tjelesnom vježbanju i plesnoj umjetnosti. Ča-ča-ča, latinoamerički ples koji se pleše u četvrčetvrtinskom taktu do 30 taktova u minuti. Izvodi se bez podizanja na prste, na punim stopalima, opušteno u koljenima s naglašenim radom bokova. Pleše se poletno, energično, provokativno i strastveno s obiljem stilskih figura. Glazba je živa i brza, a ritam veseo i dinamičan. Može se plesati na pop i disco glazbu, ali isključivo u obradi s naglašenim ritmom ča-ča-ča plesa. Iz toga razloga ča-ča-ča je jedan od najomiljenijih plesova u cijelome svijetu kod svih uzrasta. Ča-ča-ča nema izvorno tradicionalno porijeklo, već je nastao kao proizvod plesova danzon i mambo. Danzon se spominje kao izvorni tradicionalni kubanski ples koji svoje korijene vuče od europskih standardnih plesova, dok mambo na Kubu dolazi s Haitija, gdje se izvodio kao svećenički ples. 40. godina prošlog stoljeća mambo je bio mega popularan u SAD-u, ali je bio poprilično brz i težak za naučiti. Domišljati glazbenici odlučili su usporiti mambo i tako je nastao ča-ča-ča. 1954. godine kubanski violinist i skladatelj Enrique Jorin prvi je uveo ritam ča-ča-ča na kubanske plesne podije, od kuda se polako proširio cijelim svijetom. Nakon Amerike, ča-ča-ča osvojio je i Europu, a od 1961. godine uvršten je u službeni dio natjecateljskih plesova u cijelome svijetu. Bio je popularan čak i u Kini. Veliki virtuoz i prvak Hong Konga u ovom plesu bio je u to vrijeme mladić po imenu Bruce Lee, kasnije legendarni majstor kung fua i glumac u Hollywoodu. Krenuši u SAD sa $100 u džepu i s novima o glumačkoj karijeri, tijekom nekoliko tjedana provedenih na brodu, putnike iz prve klase učio je plesati ča-ča-ča. Postavši slavan, Bruce Lee je jednom prilikom izjavio da gracioznost i lakoću kojom izvodi borilačke pokrete duguje dugogodišnjem plesnom iskustvu. O imenu plesa ča-ča-ča postoji nekoliko teorija. Jedni tvrde da korijene vuče s Haitija, gdje se izvodio uz pratnju zvona koja su proizvodila šuškav ča-ča-ča zvuk. Drugi smatraju da je za naziv zaslužan zvuk cipela plesača koji izvode brzi trokorak. I na kraju, jedna od legendi spominje poznatog kubanskog plesača koji je tako tepao svoj djevojci Čaveli uvijajući bokovima na plesnom podiju. Dakle, krenimo s učenjem plesa. Prvo i osnovno što treba naglasiti jeste držanje plesača i plesačice, a potom ćemo krenuti s osnovnim koracima koje ćete danas naučiti. Držanje je otvoreno, u kojem plesač spuštenim rukama ispred tijela u visini struka drži obje ruke plesačice, dok su koraci koje ćemo danas naučiti podijeljeni u pet cjelina, i to na sljedeći način. Rock step, prvi dio osnovnog koraka i izvodi se naprijed-nazad. Drugi dio osnovnog koraka izvodi se lijevo-desno. Zatim visk, promenada i okret plesačice. Krenimo
s učenjem plesa. Zaplešimo zajedno. Rock step, prvi dio osnovnog koraka, upute za plesača. Na samome početku bitno je razjasniti pojam osnovnog koraka. Osnovni korak se sastoji od dva smjera kretanja, naprijed-nazad, lijevo-desno i obrnuto. Rock step ili rocking step je kretanje naprijed-nazad i predstavlja prvi dio osnovnog koraka. Dok koraci lijevo-desno i desno-lijevo su zapravo ona tri koraka koji čine ča-ča-ča i predstavljaju drugi dio osnovnog koraka. Zajedno čine jednu cjelinu. Rock step u ulozi plesača izvodi se na sljedeći način. Držanje je uspravno, stopala spojena, lijevom nogom krećemo naprijed. Prebacujemo težinu na lijevu nogu, te se nazad vraćamo na desnu nogu i odmah lijevom nogom krećemo u stranu. Priključimo desnu nogu s kojom idemo unazad, te na istu desnu nogu prenesemo težinu. Vraćamo je i odmah izvodimo korake ča-ča-ča u stranu. To su koraci drugog dijela osnovnog koraka lijevo-desno i obrnuto. Zaplešimo zajedno rock step, prvi dio osnovnog koraka, upute za plesača. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Rock step u ulozi plesačice izvodi se na sljedeći način. Držanje je uspravno, stopala spojena, desnom nogom krećemo prema nazad. Težinu tijela prebacujemo na tu istu desnu nogu. Te se naprijed vraćamo na lijevu nogu i odmah desnom nogom krećemo u stranu. Priključimo lijevu nogu s kojom krećemo prema naprijed. Prenosimo težinu na lijevu. Vraćamo je i odmah izvodimo plesne korake ča-ča-ča u stranu. To su koraci drugog dijela osnovnog koraka lijevo-desno i obrnuto. Zaplešimo zajedno rock step, prvi dio osnovnog koraka, upute za plesačicu. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Zaplešimo zajedno drugi dio osnovnog koraka, desno-lijevo ili lijevo-desno, upute za plesača. Desnom nogom krećemo u stranu, i to na jedan, što je u ritmu ča-ča-ča. Priključujemo lijevu i u mjestu na dva, tri, vrlo lagano i nevisoko podignemo prvo lijevu pa desnu nogu. Zatim ponovo krećemo u lijevu stranu u ritmu ča-ča-ča i u mjestu podignemo lagano prvo desnu, zatim lijevu nogu. Zaplešimo zajedno drugi dio osnovnog koraka desno-lijevo ili lijevo-desno, upute za plesača. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Zaplešimo zajedno drugi dio osnovnog koraka lijevo-desno ili desno-lijevo, upute za plesačicu. Lijevom nogom krećemo u stranu, i to na jedan, što je u ritmu ča-ča-ča. Priključimo desnu i u mjestu
na 2, 3, vrlo lagano i nevisoko podignemo prvo desnu pa lijevu nogu. Zatim ponovo krećemo u desnu stranu u ritmu ča-ča-ča i u mjestu podignemo lagano prvo lijevu pa desnu nogu. Zaplešimo zajedno. Drugi dio osnovnog koraka, lijevo-desno ili desno-lijevo, upute za plesačicu. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Zaplešimo zajedno, visk, upute za plesača. Nakon osnovnog koraka u desno, okrećemo se leđima za 90 stupnjeva u lijevo, suprotno od smjera kazaljke na satu. S tim da lijeva noga ide nazad, ali sa vanjske strane. Prenosimo težinu tijela na lijevu nogu, dok desnu lagano savijemo u koljenu i odvojimo od poda. Zatim, vraćamo se u stranu na lijevu nogu, izvodimo osnovni korak u lijevo u ritmu ča-ča-ča. Okrećemo se leđima za 90 stupnjeva u desno u smjeru kazaljke na satu, s tim da desna noga ide nazad, ali sa vanjske strane. Isto kao i prethodni koraci, prenosimo težinu tijela na desnu nogu, istovremeno podižući lijevu nogu prema gore lagano savijenu u koljenu. Korake viska ponavljamo dok ne usvojimo sve korake u obje strane. Zaplešimo zajedno. Visk, upute za plesača. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Zaplešimo zajedno. Visk, upute za plesačicu. Nakon osnovnog koraka u ritmu ča-ča-ča u lijevo, okrećemo se leđima za 90 stupnjeva u desno, u smjeru kazaljke na satu. S tim da desna noga ide nazad, ali sa vanjske strane. Prenosimo težinu tijela na desnu nogu, dok lijevu nogu lagano savijemo u koljenu i odvojimo od poda. Zatim se vraćamo u stranu na desnu nogu, izvodimo osnovni korak u desno u ritmu ča-ča-ča, okrećemo se leđima za 90 stupnjeva u lijevo, suprotno od smjera kazaljke na satu, s tim da lijeva noga ide nazad, ali sa vanjske strane. Isto kao i prethodni koraci, prenosimo težinu tijela na lijevu nogu, istovremeno podižući desnu nogu prema gore, lagano savijenu u koljenu. Korake viska ponavljamo dok ne usvojimo sve korake u obje strane. Zaplešimo zajedno. Visk, upute za plesačicu. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Zaplešimo zajedno, promenada, upute za plesača. Nakon osnovnog koraka u desno, u ritmu ča-ča-ča, okrećemo se licem za 90 stupnjeva u desno, u smjeru kazaljke na satu. S tim da lijeva noga ide naprijed, ali s unutarnje strane. Prenosimo težinu tijela na lijevu nogu, dok desnu lagano savijemo u koljenu i odvojimo od poda. Zatim, vraćamo oslonac na desnu nogu, te lijevom nogom izvodimo osnovni korak u lijevo u ritmu ča-ča-ča. Okrećemo se licem za 90 stupnjeva u lijevo, obrnuto od smjera kazaljke na satu, s tim da desna noga ide naprijed, ali sa unutarnje strane. Isto kao i prethodni koraci, prenosimo težinu tijela na desnu nogu,
istovremeno podižući lijevu nogu prema gore lagano savijenu u koljenu. Korake promenade ponavljamo dok ne usvojimo sve korake u obje strane. Zaplešimo zajedno. Promenada. Upute za plesača. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Zaplešimo zajedno. Promenada. Upute za plesačicu. Nakon osnovnog koraka u lijevo, u ritmu ča-ča-ča, okrećemo se licem za 90 stupnjeva u lijevo, obrnuto od smjera kazaljke na satu. S tim da desna noga ide naprijed, ali sa unutarnje strane. Prenosimo težinu tijela na desnu nogu, dok lijevu nogu lagano savijemo u koljenu i odvojimo od poda. Zatim vraćamo oslonac na lijevu nogu, te desnom nogom izvodimo osnovni korak u desno, u ritmu ča-ča-ča. Okrećemo se licem za 90 stupnjeva u desno, u smjeru kazaljke na satu. S tim da lijeva noga ide naprijed, ali sa unutarnje strane. Isto kao i prethodni koraci, prenosimo težinu tijela na lijevu nogu, istovremeno podižući desnu nogu prema gore lagano savijenu u koljenu. Korake promenade ponavljamo dok ne usvojimo sve korake u obje strane. Zaplešimo zajedno. Promenada. Upute za plesačicu. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Zaplešimo zajedno. Okret plesačice, rock step, upute za plesača. Tijekom okreta plesačice, plesač izvodi rock step i osnovni korak. Bitno je naglasiti da se okret izvodi kada plesač izvodi drugi dio osnovnog koraka u lijevu stranu i rock step desnom nogom unazad. Nakon okreta plesačice, par se ponovo kreće u desno, izvode rock step, te vraćajući se nazad, plesačica ponovo izvodi okret u desno. Zaplešimo zajedno. Okret plesačice, upute za plesačicu. Bitno je naglasiti da se okret izvodi kada plesačica izvodi drugi dio osnovnog koraka u desnu stranu u ritmu ča-ča-ča. Prebacuje lijevu nogu preko desne i na prstima se okreće za 360 stupnjeva u desno. Nakon okreta, par se vraća u početni položaj, izvodeći osnovni korak u lijevo za plesačicu u ritmu ča-ča-ča, zatim rock step, te vraćajući se nazad, plesačica ponovo izvodi okret na prstima u desno. Zaplešimo zajedno. Okret plesačice. Pogledajmo kako to izgleda u video zapisu. Sada, kada smo naučili sve elemente pojedinačno, povežimo ih u jednu cjelinu. Upute za plesača i plesačicu. Koreografija ili cjelina sadrži sljedeće elemente. Rock step, prvi dio osnovnog koraka dva puta. Drugi dio osnovnog koraka, lijevo-desno, desno-lijevo, dva puta. Visk, dva puta.
Rock step, prvi dio osnovnog koraka, dva puta. Drugi dio osnovnog koraka, lijevo desno, desno lijevo, dva puta. Promenada, dva puta. Rock step, prvi dio osnovnog koraka, dva puta. Drugi dio osnovnog koraka, lijevo desno, desno lijevo, dva puta. I okret plesačice, dva puta. Danas u svijetu postoji veliki broj skladbi uz koje možemo plesati ča-ča-ča. Ovdje navodim nekoliko izvrsnih, a vama prepuštam izbor skladbe za vježbu. Pogledajmo kako svi naučeni elementi izgledaju povezani u paru. Ne zaboravite na držanje objašnjeno na početku lekcije. Prekrasno, zar ne? Pokušajte i vi. Za one koji žele naučiti više, koristite QR kod sa slajda te pogledajte kako to izvode Slavko i Gabriela u plesu sa zvijezdama. Sretno i uživajte. Došli smo i do kraja današnje video lekcije. Na ovoj poveznici i QR kodu nalaze se sadržaji za ponavljanje, gdje možete provjeriti koliko ste danas naučili. To bi bilo sve za danas. Svima želim puno uspjeha u daljem radu. Sad je završen pozdrav i ne zaboravite vježbati.